Poslanosti za mlade u EU mnogo više od izazova, kako je rekao predsjednik Europskog parlamenta Martin Schulz. Nezaposlenost nije samo osobna katastrofa mladih ljudi, već i njihovih roditelja, baki, djedova, djece, prijatelja i rođaka. Europski parlament je u posljednjih godinu dvije nekoliko puta ozbiljno raspravljao o ovom problemu i izglasao nekoliko programa i inicijativa. Kako je primijećeno u raspravi u parlamentu, nezaposlenost mladih ima niz nuspojava, depresiju, nezadovoljstvo, oklijevanje u zasnivanju obitelji, loš financijski status. Hrvatska, Španjolska, Italija i Grčka su zemlje koje Uniji prednjače po stopi nezaposlenosti mladih. U prosjeku to je 41,5%. Parlament i druge institucije EU ozbiljno se hvataju u koštac s ovim problemom, jer dok zaposlen traga gotovo 5 milijuna ljudi mlađih od 25 godina, europska budućnost to da ima ugrađenu sistemsku grešku.